Pozdrav, dragi snaši. Evo nas u šestom tjednu škole na daljinu. I ovaj tjedan počet ćemo književnim dijelom, jednom pjesmom, malom lirskom pjesmom, Jure Kaštelana, Jablani, pa si možete uzeti svoju modru čitanku, to će vam danas trebati. Dakle, trebat će vam modra čitanka i vaš tablet. Bilježnica, ova barem papirnata, neće biti potrebna, znači to vam danas ne treba. Treba vam tablet, jer ćemo zadatke koje ćemo rješavati uz ovaj tekst, rješavati u bilježnicu za predmete, u Teamsima. Pa, svoju čitanku možete otvoriti na stranici 130. Tu se nalazi pjesma Jablani, Reka Štelan. Prije samog čitanja pjesme, zavirit ćemo malo u rječnik. U rječniku imamo nekoliko manje poznatih riječi. Jablan, iako pretpostavljam da znate da je to visoko drvo, uske krošnje iz porodice vrba. Jablane ste vjerojatno vidjeli, to su one vrlo, ona vrlo visoka i vrlo uska stabla. Ko znamo, jegulja isto znamo, riba zmijolika tijela, ptice su ovdje ptice, to bismo znali iz konteksta, i jezditi, to je možda riječ koju ne bismo znali odgonetnuti. Jezditi znači juriti ili brzo prolaziti. Još može značiti i jahati, jezditi. Eto, poslušat ćemo tekst. Jure Kaštelan, Jablani. U mome selu ima puno jablana. Oni rastu uz potoke i uz rijeke. U vodi se previjaju ko jegulje. Moje je selo lijepo, jer ima jablana. Jablani su visoki do neba. Mene majka zove. Mene majka voli. Jablane, evo ti vode, jablane moj. Najviše jablana ima u mom selu. U njima se ptice gnjezde. U njima se zapliću oblaci. I zvijezde kroz njih jezde. Eto, karakteristika mnogih lirskih pjesama je njihova jednostavnost. Između ostalog, i ova Kaštelanova pjesma je jednostavna. Vaši zadaci će biti sljedeći. U bilježnicu za predmete pod svoje ime u sekciji zadaće, znači u sekciji zadaće, morate otvoriti novu stranicu, morate dati naslov Jure Kaštelan, Jablani i odgovoriti na pitanja iz Razumijem što čitam. To sigurno neće biti teško, to ćete znati svi. Dakle, prvo, drugo, treće i četvrto pitanje, to možete napraviti i sad, pa onda stisnite pauzu, riješite te zadatke, pa se vratite dalje jer ćete imati još dva manja zadatka. Ta dva manja zadatka su prvi i treći zadatak u ovoj rubrici iz pojmovnika. Promotrit ćemo prvi zadatak. Piše nam ovdje hiperbola, što dolazi od grčke riječi hiperbole, je stilsko izraženo sredstvo koje preuveličavanjem i pretjerivanjem naglašava osjećaj i odnos prema opisanoj stvari, pojavi ili osobi i na taj način u njoj pojačava dojam. Mi zapravo hiperbole vrlo često koristimo u svakodnevnom govoru. Recimo, kad kažemo čekam te 100 godina ili pročitao sam brdo knjiga i još niz takvih izreka u kojima naprosto pretjerujemo. A pretjerujemo zato da bismo naglasili osjećaj prema onome o čemu govorimo. Znači, ako kažemo čekam te 100 godina, onda zapravo želimo naglasiti da smo, da je ta naša patnja čekanja strašno velika. Ne? Znači, pretjerano velika. Čekati nekog 100 godina, to je ipak malo jedno preveliko razdoblje. Dakle, to je hiperbola, stilsko izraženo sredstvo u književnosti kojim se preuveličava. I to ćete
isto tako zapisati u bilježnicu za predmet, dakle ispod ovih odgovora izrazumijem što čitam, definirat ćete hiperbolu i onda u drugoj kitici, to jest u drugoj strofi pjesme Jablani, izdvojit ćete stih u kojemu je izgled jablana dočaran hiperbolom i što je tom hiperbolom naglašeno. Dakle, to morate, to je vaš prvi zadatak dodatni. I drugi dodatni zadatak je ovaj ovdje treći po redu. Pronađi u pjesmi primjere za asonancu i aliteraciju. Podsjetit ću vas, onako, samo na brzinu. Asonanca i aliteracija su vam ponavljanje samoglasnika ili suglasnika u nekakvim izrazima radi stvaranja zvučnih tonova. Asonanca je ponavljanje samoglasnika, dakle jednog od samoglasnika a, e, i, o, u, to je dakle asonanca, a aliteracija je ponavljanje nekog suglasnika. E sad, to je možda malo teži zadatak, međutim, dajte si truda i pokušajte pronaći u pjesmi, znači jedan primjer za asonancu, znači neki stih u kojem imamo malo više nekih određenih samoglasnika koji se ponavljaju i neki stih u kojem imamo određene suglasnike koji su ili isti ili slični i pokušajte odgovoriti na pitanje čemu pridonosi pravo na ponavljanje istih glasova. Ovo je pitanje koje, ajmo to tako reći, malo teže. Možda nećete svi to znati riješiti, ali probajte. Nešto vas ne košta. One koji riješe to pitanje, ja ću svakako itekako nagraditi. Znači, pogotovo one koji riješe točno. Okay? Ako će biti bilo kakvih pitanja, nedoumica, ako nešto ne znate, možete mi se obratiti, možete mi se javiti, pa ću vam pomoći oko rješavanja zadataka ili oko pisanja zadataka u bilježnici za predmete. Pozdrav do sutra.